Poštovani slušatelji, pozdravljam vas s najnovim brojem Hrvatskog glasnika i danas ću vas upoznati sa sadržajem vašeg tjednika. U svojem govoru na svečanosti otvaranja 67. kongresa FUEN-a, državni tajnik za nacionalnu politiku pri uredu predsjednika Mađarske vlade naglasio je kako se uporaba materinskog jezika smatra vrijednošću koju treba zaštititi. Državni tajnik za nacionalnu politiku pri uredu predsjednika Mađarske vlade naglasio je kako se uporaba materinskog jezika smatra vrijednošću koju treba zaštititi. Nacionalne manjine svoj jezik trebaju upotrebljavati u svim područjima života i u javnoj i u privatnoj sferi. To je njihova temeljna vrijednost koju je potrebno štititi u svim slučajevima. Državni tajnik naglasio je kako bi manjinska zajednica mogla izgubiti svoje najtalentiranije pripadnike ako prava nacionalnih manjina nisu zajamčena, ako je uporaba materinskog jezika, odnosno jezika nacionalne manjine, ograničena ili ometana, ako su zabranjeni i progonjeni. Više u redovitoj tjednoj kolumni vaše urednice. Svećenik je na nedavno održanoj hrvatskoj misiji, unatoč tome što još ne zna hrvatski jezik, pročitao dugi tekst na hrvatskom jeziku. Time je odista dokazao da ne propovijeda samo o tome da poštuje kulturu jezik svojega stada, nego je to i dijelom pokazao. Više je puta rekao da i on sam želi naučiti hrvatski jezik, a time daje doista prekrasan primjer hrvatskoj zajednici, ističe koliko je važno cijeniti svoje, koliko je hrvatski jezik vrijedan u molitvi pa i u svakodnevnici. Primjer drugima može postati samo ona osoba koja duboko vjeruje u ono što čini, koja svojim životom i svojim radom to potvrđuje i to radi čistoga srca. Više u komentaru tjedna iz pera Bernadete Blažetin. Klara Marić i Tea Stjepić predstavile su svoje autorsko djelo Slovarica u osnovnoj školi Mate Meršić Miloradić u Sambotelu. Riječ je o integriranoj radnoj početnici za hrvatski jezik u prvom razredu osnovne škole. Autorice su udžbenik predstavile kroz dva ogledna sata, jedan u prvom razredu, a drugi u drugom razredu. U organizaciji Hrvatske državne samouprave u Pečuhu je svečano otvorena nova zgrada hrvatskog internata Collegium Croaticum. Zgrada se nalazi u ulici Nojdlaja Škiraj na broju 4. Bila je to neka zgrada hrvatskog vrtića u Pečuhu, a prije nekoliko godina uz posredstvo grada Pečuha došla je u vlasništvo Hrvatske državne samouprave, koja je uz potporu Mađarske vlade, državnog tajništva za odnose s vjerskim i narodnostnim zajednicama i fonda Gabor Bethlen obnovljena i stavljena u funkciju. U zgradi su sjedište dobile dvije HDS-ove institucije, Hrvatski internat Collegium Croaticum i Hrvatski pedagoški i metodički centar Metodika. Mjesna samouprava Gare u suradnji s mjesnim narodnostnim samoupravama i civilnim udrugama organizirala je tradicionalni dan sela i obiteljski dan. U organizaciji Narodnostnog savjeta grada Pečuha na glavnom Pečuškom trgu održan je treći narodnostni festival, a u organizaciji samouprave grada Mohača i manjinskih samouprava koje djeluju u Mohaču održan je drugi narodnostni sajam. Hrvatsko kulturno društvo Veseli Gradišćanci nije prvi puta ove godine bilo na Đakovu. Kovačkim vezovima, a imaju i čvrste prijateljske veze s kudovima iz ovoga kraja, tako i s kudom Lipa i Semeljaca, te s folklorašima iz Budrovca i Cerića. Udruga Kulturno društvo Kerestur obradovala je svoje najstarije članove dvojezičnim izdanjem pod naslovom Ženski pjevački zbor Ružmarin, čuvar tradicijskih vrijednosti Kerestura. Hrvatski ljetni festival na Dravi, nekadašnji festival mladih, ima je manifestacije koja je 7. put organizirana. Ove godine zbog visokog vodostaja rijeke Drave, program se nije odvijao na obali Drave kod Brlobaša, nego u dvorištu i prostorima kulturnog i sportskog centra Josip Gujaš Đuretin u Martincima. U sklopu Dana naselja i Dana Lepnja i Renovice u Prisiki je svečano otvoren Hrvatski društveni dom. Novi društveni dom dobro će služiti aktivnoj seoskoj zajednici, civilnim udrugama i za sve ostale potrebe. Vinu s Kamanovi Gorica iz Levankama iz kuhinje su Martončica nitko ne može odoljeti, a ako se tome priključi tamburaška glazba, to je prava prilika za uživanje. Sve je to nudio ovogodišnji festival Z Levanke vina i tambure, održan u Sumartonu uz mnoštvo drugih sadržaja. Poštovani slušatelji, slijedite platforme Hrvatskoga glasnika. Pretplatite se na tiskano izdanje kako bi tjedni Hrvata u Mađarskoj bio s vama u vašem hrvatskom domu. Pozivamo vas
naći na naš društveni profil s dnevno svježim vijestima, izvješćima, albumima fotografija iz svih hrvatskih krajeva od Bačke do Gradišća. Budimo zajedno u oazi hrvatske pisane riječi u Mađarskoj na stranicama tjednika Hrvata u Mađarskoj hrvatskoga glasnika.